donacijama i skupštinu izbaci novi ljudi. Evo, vaše viđenje. Današnje sjednice i jedinstvo. Jedinstvo nije samo nogomet. Red jedinstvo je sportski event, ne samo u općini Birač, nego u Bosni i Hercegovini. Ono što treba uraditi, treba ga vratiti na pozicije gdje mu i pripada. Znači, jedinstvo treba jednu kvalitetnu, jedinstvo treba transparentno raspuštenje, jedinstvo treba tako organizirati da ga vratimo u premijer ligu, ali ne pod svaku cijenu. Općina Birač će u idućoj godini planirati 800.000 za sportski savez, za idući budžet. Sve tranše će ići preko sportskog saveza. Ne samo nama nije strategija, samo jedinstvo, moramo ulagati u druge sportove, ali ja sam uvjeren da mi sa ovim sredstvima i transparentnost možemo dobro funkcionisati. Ono sam rekao i ovdje ovim ljudima, zato smo izvali, razgovarali sa bankama, sa osiguravajućim društvima, sa svim privatnim firmama, tržnim centrima, da se mora postati društvena odgovornost i da bi trebali svi u kapacitetu jednom kojem se može ići javno, transparentno preko sportskog saveza, znači u marketinške ugovore, a iz tih sredstava će se financirati jednim dijelom jedinstva. Ono što mi kao općina sigurno plaćamo da moramo ulagati u sportsku infrastrukturu, u jedinstvo, stadion, u rješavanje pomoćnog terena, u rekonstrukciju sportske dvorane. Ja mislim, neovisno što je općina u teškoj jednoj financijskoj situaciji, da mi zato imamo kapacitet i zato smo išli prema ovim uštedama, da ne bude općina samo za one koji zaposlen, nego od općine ima šira društvena odgovornost. Evo nešto što je novo na području opštine Birač, ta društvena odgovornost koja je do sada evidentno u sportu nije bila, vi ste sada naglasili i shodno tome, evo i upravni odbor koji ste predložili je sastavljen od tih privrednika. Koliko smatrate da će ti privrednici ući baš što kažete onim nijetom i da će jedinstvo? Mi imamo sad 17, koliko 19 članova upravnog odbora, sve su vlasnici privatnih firmi. Ali uzmete njih 17 u prosjeku po 5 do 10 hiljada maraka godišnje, možemo doći do jedne cifre u 100 hiljada ljudi. Ako imamo 15-ak osiguravajućih kuća, 15-ak banaka ovdje, a po 5 do 10 hiljada konvertibilnih maraka, to je cifra od 200 hiljada maraka. Što doda na ovi naši 800, to je preko milijon maraka koje mi trebamo imati u sportskom savezu. Ja sam ubijeđen uz racionalno, pošteno, domaćinski odnos prema sredstvima, da mi čak iz tih sredstava možemo nešto uložiti u infrastrukturu. Mi smo jučer imali jedinstvo stadion komisiju nogometnog saveza BiH koji hoće da nam pomognu, kako riješiti svačionce i tako da bi se mogli igrati i međunarodne utakmice. Ono znači mi trebamo poraditi da jedinstvo uđe u premijer ligu zato što je ta liga jeftinija gotovo nego ova što danas igra jedinstvo. I to jedinstvo kao klub zaslužuje i zato smo, ja sam imao razgovor s vrednim ovim čovjekom, a i kroz predsjednika Andriju Abića koji je u priješnjem paktu pokazao da on to zna, nekad je jedinstvo igralo premijer ligu, nekad se ovdje igralo Intertoto Kup, došli blizu da nam dođe jedinstvo, nekad da nam dođe Juventus, nekad smo imali po 5000 gledalaca, mi smo došli da smo treći od ozdo, da trebamo ispasti, da nas gleda neki 300 ljudi, moramo transparentno raditi, moramo publiku vratiti na stadion, a to možete ljubavlju prema sportu. I ti ljudi koji vole, a ima i puno, Bihać je sportski grad, mi imamo 2500 aktivnih sportista, 2500 rekreativaca, gotovo 5000 ljudi koji su danas u bihaćkom sportu. I dok sam ja općinski načelnik, sport će biti dobro pozicioniran u općinskom budžetu.